Pozdrav svima, ja sam Nikola Dominis, a vi ste na kanalu Poezija i duhovnost. Danas ćemo govoriti o biblijskim recima Luka 11:7-8, gdje Isus govori: ištite i daće vam se, tražite i naći ćete. Sami su prevoditelji ovog poglavlja nazvali uspješnost molitve, što hoće reći da ovi reci objašnjavaju kako kucati, a da nam se zbilja otvori, to jest kako moliti, a da nam molitva bude uslišana. Pa poslušajmo. Ištite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Doista tko godište prima i tko traži nalazi, i onom koji kuca otvorit će se. Kucajte i otvorit će vam se. Ali Gospodine, gdje stanuješ, na koja vrata da kucamo? A ti nam odgovaraš: dođite i vidite. Povedi nas, Isuse, da nakon svih ovih lutanja konačno vidimo tvoj dom. Povedi nas u svoju crkvu ka tabernakulu. On je tvoja privremena kuća, dok ponovno ne dođeš i sve ne obnoviš. Povedi nas, Isuse, i tamo u najdublje odaje naše duše, tamo gdje stanuješ ti. Kucamo, Gospodine, na vrata tih odaja. Iza tih vrata otvaraju nam se prostori vječne radosti, vječnoga svjetla. Jer doista tko godište prima i tko traži nalazi, i onomu koji kuca otvorit će se. Zato kucajmo i spoznati ćemo, kako reče sveti Augustin: sin dolazi kad je spoznan i prihvaćen od nekoga. A sveti Toma Akvinski nadodaje: prihvatiti zapravo znači iskustveno spoznati. Dakle, tko prihvati Krista, spoznaje ga, a tko ga spoznaje, zna na koja vrata kucati. A tko kuca i traži, taj i nalazi. Jer mnogi sav svoj život vjeruju, a još to uvijek nisu istinski spoznali. Ali još je više oni koji te iz nekog tužnog i bijednog prkosa ne žele spoznati. Daj nam, Isuse, daj nam svima, makar nesavršenima, da tražimo tebe, da tražimo toga kruha, to jelo istinsko. Jer tko se bude hranio ovim kruhom, živjet će u vijeke. A mi želimo živjeti s tobom i voljeli bi da smo s tobom živjeli od početka svijeta i sada, i da s tobom živimo u vijeke vjekova. Jer to je konačno ispunjenje naših vječnih duša, pa makar to još uvijek i ne znali.